Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. U današnjoj emisiji progovorit ćemo malo više o svetosti uoči blagdana svih svetih, a naš gost je Don Josip Mužić. Na samom početku, kao što to je i običaj u našim emisijama, kratak uvodni prilog. Raosov Don Pavao prosjecima i sinovima umirući govori. Tako dakle, mislim da sam sve sredio da u miru mogu biti otpušten. Dugo sam živio u zdravlju i veselju. I nije mi žao. Kao što mi nije žao ni mnogih stvari koje sam u životu propustio. Nije mi žao. Samo jedno prežaliti ne mogu. Djeca moja, malo sam se smijao, malo šalio. A tko zna hoće li na onom preozbiljnom svijetu šale i biti. Stoga se smijte, djeca moja, smijte se dakle mi, smijte se, smijte se. I stade se veselo smijati, zaista veselo i od srca. Premalo se smijemo, premalo živimo. U ove dane kad se sjećamo onih kojih više nema, možda je pravo vrijeme da sebi posvijestimo da se zbilja premalo radujemo životu. Palimo svijeće na grobljima, nosimo svijeće onima kojih nema. Prošlost od koje smo bježali, odjednom u njoj bježimo od sadašnjosti. A čovjek do nas, jesmo li zaboravili na njega dok je još tu? Ili ćemo ga se sjetiti kad ga ne bude? Hoćemo li se smijeti s njim sada, pa makar i muci u inat, ili ćemo prešutjeti ovo dano vrijeme? Jer ono što činimo za života odjekuje u vječnosti. A onima kojih nema s posebnim pijetetom i ljubavlju, ostavit ćemo riječi pjesnika Jakše Fjamenge iz pjesme Meni na uspomenu. Izrezan iz tvojih očiju napuštam ovaj pejzaž. Nalože riječima da me prepoznaje, neka sve to bude meni na uspomenu. Kad budem na putu, premješten iz visokog mora u duboki vjetar, kad budem umoran od gustih okamina, objesi me negdje na nebu svjetiljka za izgubljene da budem. Ispuni moje vrijeme dobrom vatrom, onako kako sam te naputio činiti, i neka i to meni na uspomenu. Poštovani gledatelji, kao što smo najavili na samom početku emisije, naš današnji gost je Don Josip Mužić, a tema našeg razgovora biti će svetost. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala lijepo, dobro vas našao. Evo, ova naša vremena modernog nekakvog egzistencijalizma, malo se govori o svetosti. Svetost se čini kao da je rezervirana za nešto drugo ili za neko prošlo vrijeme, tako da mislim da često ne razumijemo taj pojam svetosti. Da. Pa istina, evo, mi vidimo da je crkva osjetila potrebu za vrijeme Drugog Vatikanskog sabora da obnovi i posvijesti svima nama da smo svi pozvani na svetost. I posebno, evo, laicima, jer ispada kako se uglavnom proglasuju sveti, svećenici, redovnice, redovnici, da je to na neki način rezervirano za njih. Ali, dakle, praktički svi smo pozvani na to i znači bez svetosti ne možemo doći Bogu. I zato u raju se nalaze samo sveti. I stoga ako ovdje za života ne postignemo svetost, onda nas čeka, dakle, popravni u čistilištu da jednostavno, dakle, se toliko pročistimo da možemo se radovati i uživati u Bogu. Evo, malo prije smo spomenuli ove dane, ljudi se sjećaju svojih pokojnih, odlaze na groblja, pale svijeće, donose cvijeće. Nekako je to odraz našeg života. Za života nerijetko zaboravimo one oko sebe, uvijek žurimo negdje, nemamo dovoljno vremena, nemamo dovoljno strpljenja, a onda kad ljudi više nema, onda ih se sjetimo. S druge strane, naravno da je to i lijep običaj i lijepa tradicija. Pa je, to je kao i svaki običaj, čovjek bi ga trebao usvojiti i dati mu otkrit svoj vlastiti smisao u tome, to jest da onaj opći smisao postane njegov osobni. I to je onda nešto što pomaže. Pomaže nam da se ne samo sjetimo oni koji su nas ostavili, nego s druge strane da se mi pripremimo za ponovni susret s njima. Znači da jednostavno se pripremimo i na svoju smrt, jer ne možemo taj rastanak s ovim svijetom odgađa samo onda kad bude trenutak. Ili možda tada nećemo imati vremena ni ostaviti sređene stvari oko nas, ni iza nas, niti ćemo se, dakle, biti spremni suočiti s Gospodinom. Zato je, evo, podsjetnik na smrt nam pomaže da bolje živimo sadašnji život. I nije slučajno da se često puta svece prikazuje sa nekim mrtvačkim simbolom kao što je lubanja ili slično, jer jednostavno to je ono momento mori. I zato je, evo, recimo u Zmajevoj pećini gdje je živio pustinjak Poviše Bola, imate mjesto odakle on promatrao otoke i obzor prema Italiji,
a ispod njegovog mjesta gdje je sjedio bio je iskopan u stijeni njegov grob, tako da je on mogao razmatrati o Božoj ljepoti, ali isto tako i o svojoj prolaznosti na ovome svijetu. Tako da je to bila jedna škola koja ga je držala u ravnoteži da ispravno živi ovaj život, da se zna radovat stvarima, da se zna ne navezat na stvari i da bude slobodan. I to je nešto što nama danas nedostaje. Evo, to ste zgodno primijetili. Čovječe, sjeti se da si smrtan, međutim, ova civilizacija kao da bježi od smrti. Nerijetko u ovim emisijama smo spominjali kako nikad se do sada čovjek nije zapravo toliko bojao smrti, a zapravo u tom strahu od smrti prestao na neki način i živjeti ovaj život. Tako je. Mislim da je ovaj strah koji je sad utjeran na neki način ljudima je pristrani strah u funkciji određene, evo sad, ovog virusa i slično, ali nije strah koji oplemenjuje, nije strah koji pomaže čovjeku da se razvija i da raste, nego ga jednostavno blokira. I to nije poimanje straha koje ima kršćanstvo. Znači, kod kršćana je strah bogobojaznost, u smislu da imamo jedno uvijek poštivanje prema Bogu, ali koje proizlazi iz ljubavi prema Bogu. To je ono strahopoštovanje. Tako je, strahopoštovanje. Prema tome, strah je u biti nešto što nas koči da ne griješimo, da ne činimo zlo, ali nije nešto što nas koči u tome da se radujemo životu, da prestanemo imati odnose s drugim ljudima, da jednostavno ne vidimo ljepotu oko sebe. I nažalost, ovaj strah koji sad vidimo nema kršćanski predznak, nego ima svjetovni predznak i postavlja kao krajnju vrednotu samo ljudsko zdravlje i ljudski život na ovoj zemlji. A to je nešto što je vrlo siromašno gledanje života. Evo, što se tiče zdravlja, koliko bi ono trebalo biti prioritet ako ne živimo kvalitetan život, ako se skučimo, zatvorimo, izoliramo, kakvog smisla ima takav život? Pa tako je. Mi vidimo da je danas medicina sve više govori o psihosomatskim bolestima. Znači da čovjek nije samo materija, to je tijelo, nego da je i psiha. A mi bi kao kršćani mogli dodati da je čovjek i duh. Prema tome, živjeti tu puninu duhovnu, živjeti tu psihičku puninu, pomaže da čovjek živi jedno obilje života, što je Krist rekao, došao sam da vam dam život u izobilju. Evo, dakle, to izobilje života nije moguće ako ga svedemo samo na brigu za svoje tjelesno zdravlje. Jer psihičko zdravlje utječe na tjelesno zdravlje, kao što i tjelesno utječe na psihičko, a još više i duhovno utječe i na jedno i na drugo. Zato bi nam trebao puno širi horizont nego ovaj koji sada imamo. Mislim da je tanka granica zapravo između straha i kukavičluka i da mi u ime tog straha koji nekad može biti pozitivan često bježimo upravo u taj kukavičluk. Pa istina je, možemo reći da je to možda glavni problem danas u svijetu općenito, a i u crkvi. Zato jer mi vidimo da ljudi jednostavno u ime tog nekog straha za sebe zaboravljaju svoga bližnjega i onda u biti idu protiv svog dostojanstva. Znači, kad imamo primjer poznati koji je bio svojedobno u Parizu, usred bijela dana na ulazu u metro se događa silovanje. I prolaznici prolazu kao da se njih ne tiče. Znači, kao da ne vide to. Zašto? Jer svako od nas može pronaći tu neko sebi opravdanje. Možda su to ovisnici, možda je to neki par koji je u svađi, možda je to ovo ili ono, ali svakako ja ako se umiješan imat ću problema jer me može napast oružjem, morat ću ići na policiju i slično i čovjek se povuče. To vidimo i kod saobraćajnih nesreća. Koliko auta prođu da se ne zaustavu, a vidu unesrećenu osobu i u međuvremenu možda i osoba umre jer nije na vrijeme dobila pomoć. Prema tome, tu je ono što je zakazalo. Zakazalo je taj osjećaj časti, zakazao je taj osjećaj, možemo reći, nesebičnosti i plemenitosti koji je prije bio jako zastupljen i to sve u ime brige za svoje vlastito egoistično ja. A onda kad se čovjek na taj način postavi u životu, onda vidimo da gubi i svoje vlastito samopoštovanje i dostojanstvo i postaje onda, dakle, maleni u svojim vlastitim očima. To. Koliko je tome zaslužno ono što bi Papa Benedikt rekao, diktatura relativizma, kad sve počnemo svačati, može i ovako i može i onako, zapravo ulazimo u sve dublji i sve veći problem koji nosi dalekosežne posljedice. Tako je i to je ono što nije on slučajno iskoristio te riječi, jer vidimo
da relativizam bez diktature ispada nešto benigno i bezopasno. Međutim, kad dodamo to da je to diktatura, onda se sjetimo da diktature nacizma, diktature komunizma i vidimo da je to nešto vrlo pogibeljno i opasno. Prema tome, ta sintagma ukazuje da bez obzira što mi sebi utvaramo da živimo u demokraciji, da živimo u vremenu nikad naprednijemu i nikad gdje su najbolje zaštićena ljudska prava, da je stvarnost drugačija i da se događaju ubrzani procesi koji pojačavaju tu diktaturu koja se događa u ime relativizma. A to je u biti nešto što briše sve vrednote, što briše identitete nacionalne, vjerske, što u konačnici kad vidimo da zaživi u crkvi, dovodi do toga da se banalizira sveto i da onda pa, sve jedno je kako ćeš se pričešćivati, hoćeš li se pričešćivati u grijehu ili milosti ili slično. Znači, nema se više ispravno shvaćanje stvarnosti i u tome se onda čovjek pogubi. Čak smo one dvije krajnosti, ljubav i grijeh, čini mi se, relativizirali. Tako je. Jer danas, kako vidimo, teško je govoriti o nekim stvarima u crkvi. Dakle, i samim vjernicima je teško nama kao svećenicima o tome govoriti. Na primjer, o paklu, o raju, o smrtnom grijehu, o tome da je kukavičluk grijeh i da u biti preko kukavičluka čovjek ne samo da zakazuje prema sebi, nego da zakazuje prema Bogu. I nije slučajno da je u otkrivenju navodi se kao jedan od grijeha koji čovjeka vodi u propast, baš kukavičluk. Prema tome, to su stvari koje ljudi nerado čuju i onda svećenici se ustežu da o tome govore. I onda se događa da ispada da je vjera samo nešto gdje se govori o lijepim osjećajima, o tome da evo, treba činiti dobro ili se dobro vraća dobrim i takve neke općenite stvari. Mi u biti sami sebe degradiramo na neki nivo humanitarne organizacije i nema tu više navještaja raspetoga i uskrslog Krista. Dakle, nema više izazova ni ljudskom razumu da se suoči sa otajstvom, misterijem, nego jedna banalnost koja jednostavno dovodi do stagnacije vjerskog života. Ono što se da primijetiti u posljednje vrijeme je da kršćani šute. Znači, kao da je sramota biti kršćanin, kao da je sramota potvrditi svoju vjeru negdje. Pa tako je. Danas se događa to da ne samo da je javnost i mediji, da ovi mainstream, da nam nisu nakloni, prema tome teško daju i pravim kršćanima da progovore na tim mjestima, nego se događa da i se ljudi ustručavaju svjedočiti svoju vjeru. Nismo svi pozvani da je svjedočimo riječima, ali kad se od nekoga traži da posvjedoči to i riječima, dužan je to učiniti, inače će ga Gospodin zanijekat kad dođe pred njega jer se nije priznao njegovim. Znači, to je nekad u nekim trenucima dužnost koju ne možemo izbjeći. I zato vidimo da to svjedočenje pomaže drugima da otkriju da život može biti drugačiji, da Bog stvarno postoji, da život s Bogom nije onaj nešto što degradira život, unazađuje ga, nego ga unapređuje i oplemenjuje. I kad čovjek, kršćani zakažu u tome, onda više nisu ni kvasac ni svjetlo i dovode u pitanje i svoje vječno spasenje. Je li jedan dio problema u tome što smo vjeru sveli na folklor? Znači, dok je taj dio obredni, donekle ćemo ga ispoštovati. Međutim, kad treba ući dublje u taj misterij vjere, kad treba svjedočiti tu vjeru, nekako zakažemo. Kao da smo ostali negdje u plićini umjesto da smo otišli u dubinu. Pa evo... Iako to naravno individualno. Da. Folklor i tradicija po sebi nisu nešto loše, ali ne može se ostati na tome. Znači, odrasli ljudi, zreli ljudi, moraju jednostavno to usvojiti i učiniti svojim. Inače, ako to žive samo na mehanički način, to im nije od velike koristi. Zato isto i u vjeri važno prihvaćanje razuma. Važno je da čovjek bude slobodno biće u Bogu i da bude razumno biće. Prema tome, poželjno je da danas kršćani ne samo da budu svjedoci, nego da daju i kritički, da budu i kritički glas u ovom vremenu kad se nameće jedno umlje, sad u ime virusa, sutra u ime nečeg drugog, i da se vidi da
Nije rješenje samo poštivati mjere, nego je rješenje i propitivati mjere i tražiti druga rješenja i pitati se za argumente i za razloge zašto se donose i tražiti od ljudi, dakle, da se mogu slobodno izražavati. Znači, festival slobode, što je bio u Zagrebu ili u Rijeci, nije nešto od čega bi kršćani trebali zazirati. Da pa će, tu bi trebali biti u prvim redovima i mnogi, neki su i bili, ali evo, to je nešto što nam dozvoljava da oni stvarima gdje je potrebna i poželjna pluralnost, da stvarno pluralnost i bude i da onda iz toga izađu najbolja rješenja. Jer ako se svi samo poklopimo ušima i na neki način ne koristimo svoj razum, nego bespogovorno prihvaćamo rješenja koja nam se nameću od stožera ili od neke druge instance, to nije u skladu s našim ljudskim dostojanstvom, niti u skladu sa slobodom i dostojanstvom djece Bože što smo pozvani da bude. Što se tiče slobode, čini mi se da mi često nju shvaćamo više kao teret, jer ona zahtjeva s druge strane odgovornost za ono za što se odlučimo. Druga stvar što se tiče slobode izražavanja, ona je otišla u jednom drugom vidu. Danas navodno imamo tu slobodu, ali ta sloboda se pretvorila u glasnu šumu raznoraznih zvukova u kojima se više ne razabire ono što se kaže stablo od šume. Da. Pa nažalost imamo tu jednu medijsku kakofoniju, ali imamo također i jedno medijsko jednoumlje. Jer ako gledamo ove glavne medije koje imamo od Hrvatske televizije, Hrvatskog radija, do ovih novina dnevnih, oni govore sve isto. Tu nema razlike. Prema tome, to su mediji koji zagađuju prostor i umanjuju slobode i umanjuju sposobnost slobodnog razmišljanja, mjesto dakle da ga razvijaju. I ja osobno bojkotiram koliko mogu takve medije. I ono što danas je moguće jest da dobivam alternativne izvore informacija preko interneta i čovjek, ako se tome malo posveti, može doći do portala i posebno ako zna neki drugi jezik, može doći i do drugih izvora informacija koji će mu dati jedan drugačiji pogled i gdje vidi da evo ima ljudi koji razmišljaju i kojima je stalo da se traži istina i da se istina afirmira u sadašnjem vrijeme. Kako vi vidite da će se zapravo razvijati situacija sa ovim virusom i svim onim popratnim što se navezalo na taj virus? Pa mislim da je to popratno puno važnije od samog virusa, jer konkretno, kako vidimo, te popratne pojave se odražavaju i na samu vjeru i život u crkvi. Mi vidimo da je ono što je bio najveći udarac za nas kao vjernike da su nam ukinili Uskrs. Sad stvari idu u tome da će nam, po mojoj procjeni, sigurno ukinuti Božić i to je na neki način što je presedan u povijesti crkve da se to događa. Prema tome, tu stvarno vidimo da se stvara neki novi svjetski poredak gdje sve postaje relativno, pa i ono što nam je najsvetije i u samoj vjeri, u ime nečega drugoga. A to drugo nije samo ljudsko zdravlje, nego oni koji stoje sa svojim interesima iza ove cijele pandemije i koji nastoje iz toga izvući što više koristi za sebe. Kako naći nekakav zdrav kompromis u svemu tome? Jer danas postoje proturječne informacije i s jedne i s druge strane. Vjerujem da se ljudima nerijetko nije lako snaći u tome izgubiti vjeru, izgubiti nekad i zdrav razum. Pa evo, mislim da je osnovno bilo krenuti uvijek od zdravog razuma. Znači da ne uzimamo ništa zdravo za gotovo, nego da to propitujemo, da to analiziramo, da pokušamo dokučiti da li to stoji ili ne stoji. Znači ako primjerice naš stožer govori jedno, a predsjednik države govori drugo i postavlja pitanja na koja ne dobiva odgovore u vezi ove pandemije, onda čovjek ima tu dva izvora informacija o kojima se može zapitati. Ili ako u stožeru imamo neke znanstvenike koji govore jedno, a s druge strane znanstvenik kao što je Sladojev ili Radman govore drugo, onda vidimo da su stručni jedni i drugi. Onda se čovjek mora upitati, dobro, ko ima pravo? Zašto bi ovi imali pravo samo zato što ih podržavaju mainstream mediji, a ovi drugi ne bi imali pravo, a jednako su stručni ili stručni od ovih drugih. Ajmo vidjeti argumente koji donose i onda osobno zauzeti stav o tim argumentima. Drugog rješenja mislim da nema, osim evo, tog zdravorazumskog. To zdravorazumsko čini mi se da teško se probija na površinu, jer mi već jako dugo živimo pod tim imperativom straha. S druge strane smo se već jako dugo uljuljali u nekakav komfor kojeg sad teško otpuštamo.
Pa komfor kojeg smo se uljuljali uključuje i to da smo se naučili isključivati svoje kritično razmišljanje i promišljanje. Znači, puštamo medijima da taj posao odrade mjesto nas. Znači, ako smo pogledali dnevnik, ako smo pročitali novinu dnevnu, onda smo dobili stavove koje bi trebali imati u određenim pitanjima i mi mislimo da je stvar tu gotova. A to je pogrešno, jer na taj način dozvoljavamo da jednostavno ta temeljna ljudska sposobnost zdravo razumskog i kritičnog promišljanja bude sve više umanjena i da na kraju se postavlja pitanje što će ostati onda od naše slobode. Onda će se onda moći programirati i mi ćemo onda u konačnici živjeti neslobodno. Dolazimo do onog pitanja koje smo malo prije postavili. Čemu onda takav život, čemu dug život ako nema kvalitet? Pa tako je, to možemo reći da je onda se život pretvori u životarenje, da čovjek misli samo na one elementarne potrebe, stalno živi u strahu, sad ću izgubiti ovo, sad ću izgubiti ono, onda se postavlja pitanje da kako su živjeli naši stari prije 60-70 godina kad su živjeli na selu, prije dolaska komunizma, onda ispada da je taj život bio daleko kvalitetniji i bolji nego ovaj dan naš danas. Istina, nisu imali neka tehnološka pomagala, neki visok standard života, ali su bili neovisni što se tiče energije, bili su neovisni što se tiče hrane, bili su neovisni što se tiče stanovanja, bili su neovisni što se tiče odgoja djece i najvažnije, bili su neovisni što se tiče svoga prava na slobodno razmišljanje. I to je ono što mi smo imali ljude koji su stvarno se odlikovali izuzetno razvijenim zdravim razumom jer su bili ponosni na to i to su kroz cijeli život njegovali i razvijali. I čini mi se da su na vrijeme shvaćali da život nikada ne nudi sigurnosti, tako da im je bilo lakše iskoračiti iz tog privida sigurnosti i ući u tu nesigurnost koju se mi tako panično bojimo. Pa evo, to je ono što mi kak vidimo što može izazvati ovaj virus, može između ostalog izazvati i to ne treba biti veliki prorok za predvidjeti jednu veliku ekonomsku krizu. Gdje se tu puno toga može izdogađati. Znači, u toj ekonomskoj krizi koja može biti najveća u modernoj povijesti, ono što će se dogoditi je da mnogo ljudi će ostati bez ičega. I pitanje je, ako smo mi samo navezani na materijalno, ako vidimo materijalno jedino vrijednost našeg života, da će se onda rušiti život i da će ljudi onda upadati u očaj, u krize egzistencijalne, pa čak i dizati ruke na sebe, jer će jedina vrijednost života tada biti oduzeta. Zato ovo je pitanje da preispitamo i svoj odnos prema onome što navodno imamo i posjedujemo, jer nam lako to može biti sutra oduzeto preko ove krize. Na koji se način crkva u svemu tome snašla, odnosno nije snašla? Pa mislim da se uglavnom crkva nije snašla po tom pitanju. Dobra je, crkva nije stručnjak niti za viruse. Mislim, klerici, svećenici nisu stručnjaci na tom području medicine i slično. Ali ono što je zakazalo jest, po mome mišljenju, da se nedovoljno su se naši biskupi zalagali za prava vjernika, da imamo mise i za vrijeme krize u prilagođenim uvjetima i za prava na vjerska okupljanja, molitvu i slično, gdje jednostavno ispada da su se biskupi postavili tako da ispada da se toga možemo odreći. Mi se kao vjernici ne možemo odreći svete mise niti euharistije, jer je to nešto što nam je zapovjed od Boga. Svetku i dan gospodnji. Prema tome, to je iznad onoga što mogu ja misliti kao župnik ili svećenik i onoga što može misliti jedan biskup. To je Božja zapovjed koja sve nas obvezuje i moramo tražiti načina i u najvećoj krizi da to ostane i da se ona održava. Vratit ćemo se temi s početka svetosti na koju smo svi pozvani. Rekli smo, ljudi nekad zamišljaju da su sveci činili samo čudesa, da su bili drugačiji. Kad se gleda njihove životopise, bili su ljudi poput nas, ali su bili otvoreni vjeri, otvoreni Bogu. Svetost je ono svakodnevno što činimo, one male žrtve, mala odricanja, osjećaj za drugoga. Možda je to bitno danas posvijestiti ljudima da su to mali koraci koji vode na putu prema svetosti. Da. Pa evo vidimo, mi smo bili koji smo nešto stariji i imali smo milost da smo živjeli s nekim svecima. Znači, Ivan Pavao II. Koji nas je posjetio
u Hrvatskoj više puta i kojega je većina Hrvata susrela u svom životu, ili jedna majka Terezija ili otac Gabrić, to su bili sveti ljudi koji su, evo, možemo reći da smo ih poznavali. Živjeli su među nama. Živjeli su među nama. I oni su nam stvarno da ostavili jedan jaki trag i jako svjetlo. A s druge strane, svatko u svojoj obitelji ima neke svete ljude koji nisu nikad bili poznati u javnosti kao svetu baku ili djeda ili slično, ili neko staro čeljade koje se pokazalo svojim skromnim, jednostavnim životom da je živjelo za Boga i za svoje bližnje. I da je ta ljubav kršćanska bila u prvom planu. Ono što je bitno za svetost nije su bitna vanjska djela, da se dobije neke posebne darove, karizme i slično, nego je važno da li ono što nam je povjereno, naše staleške dužnosti u obitelji, u braku, što ja znam, u odnosu s drugima, na poslu i slično, da li to živimo s ljubavlju ili ne. Dakle, da li to živimo prije svega iz ljubavi prema Bogu, s ljubavi prema Bogu i s druge strane s ljubavi prema bližnjemu. I to je na kraju mjerilo svetosti. Naše se ljudi često utječu svecima. Imate li vi sveca koji vam je osobito drag? Pa meni osobno, ja sam vezan za svetu Tereziju Avilsku, jer mi ona me oduševila evo svojom jakošću, da je unatoč neprilika i kušnji koje je prošla, bila jedna jaka žena koja se znala nositi sa svim tim i na kraju evo provesti volju Božju unatoč ove struje vladajuće koja je tada bila i koja on je bila protivna. Kad se gleda životopise svetaca, oni su poprilično različiti. Ili ne postoji li neka zajednička crta kod svih njih? Pa postoji to da daju jednu drugu sliku kršćanstva, da daju jednu radosnu sliku kršćanstva, ne mekušastog, nego jakog i koji je pun života. I s druge strane vidimo da je izvor toga u njihovom osobnom odnosu s Bogom, koji im jednostavno oplemenjuje život, koji im daje snagu da život žive drugačije nego drugi i koji ih ispunja u konačnici radošću. Tako da je ta jedna puna ljubav prema Bogu, ono što traži prva zapovjed, da ljubi Boga svim svojim silama, to se kod njih vidi da je to nešto što je moguće i što s druge strane usrećuje čovjeka već ovdje na zemlji. Evo, u zadnjoj emisiji sam spominjala, pa ću opet spomenuti jednu Rausovu rečenicu. Rekao je, Bog je totalitaran, u svemu je oko nas, da je čak i on to uvidio, ali s druge strane da Bog nam daje tu slobodu da uvijek možemo odabrati hoćemo li mu se okrenuti. Je, to nas stalno prati i neki, mnogi danas doživljavaju tu svoju slobodu kao teret. I tu se ponavlja ono što je Dostojevski tematizirao u Velikom inkvizitoru, da je, evo, oduzeo ljudima slobodu i onda su ljudi živjeli čestito i dobro. I kad je Krist došao na zemlju, onda mu je veliki inkvizitor rekao, nisi potreban, vidiš da si ti pogriješio onome bitnome, da si ljudima dao slobodu, a kad im oduzmeš slobodu i kad im programira život da oni žive po PES-u, onda sve funkcionira kako treba. Ti si ovdje nepotreban, vrati se odakle si došao. Mislim da je to iskušenje moćnika ovog svijeta, ali i iskušenje malog čovjeka da im preda svoju slobodu bez pogovora i da jednostavno živi više kao slobodno biće. Možda znači ovo pravo vrijeme da ljude podsjetimo na tu vrijednost slobode koji imaju, slobodu kritičkog rasuđivanja, slobodu življenja i činjenicu da u nesigurnosti smo možda sigurniji nego u lažnim sigurnostima kojima smo se okružili. Pa u svakoj situaciji, bez obzira kakva ljudska objašnjenja postojala za nju, kao i što je ova situacija pandemije, kad vidimo da su upleli razni interesi moćnika i manje moćnika u tu priču. Dakle, mi možemo dati ljudsko objašnjenje, ali ljudsko objašnjenje po sebi nije dostatno. Iza toga stoji Božje objašnjenje. Bog dopušta neke ljudske postupke, planove i krive planove i zavjere i slično, dopušta da opet iz toga izvede dobro. Prema tome, i u ovoj situaciji mi danas moramo tražiti dobro. Evo, ovo što ste vi spomenuli, ova situacija nam dopušta da osvijetlimo neke temeljne ljudske vrijednosti, kao što je sloboda, kao što je istina, kao što je kritično promišljanje, kao što je samosvojnost i u ovim materijalnim stvarima, šta ne je doista minimum koji nam je potreban za život. Znači da potpuno preispitamo svoj život. Jer oni što kažu, iza ovoga neće biti ništa isto. Dakle, dogodit će se veliki reset ako se to preslagivanje u nama dogodi. I ako mi postavimo stvari da doista one temeljne i bitne stvari u životu budu na prvom mjestu, onda će ova kriza biti blagoslovljena za sve nas. I vjerujem, pošto je Bog
jedini koji je Bog, dakle on koji je svemoguć, on može dakle i loše ljudske postupke okrenuti na to da iz njih izađe dobro. I zato mi u ovom situaciji ne smijemo zdvajati, nego trebamo gledati s nadom unaprijed i tražiti ono dobro. Pozvani smo na Dobrovo, završit ćemo ovaj naš razgovor pjesmom Oči u oči, to negdje uvijek moramo imati pri pameti. Kako se danas gledamo međusobno oči u oči, tako ćemo se jednog dana gledati s Bogom. Je, tako je. Tako da se trebamo pripremiti za taj susret. Hvala vam lijepo, Donjas. Molim lijepo, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u tjednoj emisiji. Mi se vidimo za 7 dana na istom mjestu, isto vrijeme, a do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili. Sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da